nisam sklon nepotrebnom i širenju panike i dizanju straha naših građana. Hrvatska je članica NATO-a, Hrvatska je članica Europske unije, kao tako ima neke obaveze koje je preuzela, u okviru tih obaveza i Vlada i predsjednik Republike i Sabor će djelovati. Osudili smo jasno rusku agresiju, zna se na čijoj smo strani u ovome ratu, želimo da rat što prije završi i to je to.